Prije svega, kao član odbora za obitelj, mlade i sport, želio bih iskazati zadovoljstvo što smo se uopće okupili oko ove teme danas raspravljati, jer ovo je tema koja zapravo dira onaj temelj našeg društva, to je obitelj, to su naša djeca. Zaštita djece bi trebala biti primarni cilj, no ovo što smo danas vidjeli od ljevice je suprotno toga, jer oni nisu spremni na diskusiju, nisu spremni na raspravu i to je pokazalo njihovo izlaženje sa odbora, sa tematske sjednice, u kojoj bi zapravo oni trebali poentirati na svim onim, ja bih rekao, ključnim argumentima koje imaju, no činjenica je da ih oni nemaju. Jer ovo što se događa oko rodne ideologije, to je postala je rodna ideologija i jedna od najopasnijih za hrvatsko društvo. Mi danas imamo slučajeve Finske, Švedske, Velike Britanije koje zapravo povlače kočnicu na temu rodne disforije kod djece, kod maloljetnika i kod adolescenata, jer su upravo one pokazale kako postoji jedan povećani rizik od samoozljeđivanja i ubojstava, odnosno počinjenja samoubojstva nakon tranzicije na drugi spol, što je po nama nedopustivo, jer po svim pokazateljima i po analizama koje su napravljene, do sada se vidjelo da djeca koja su između 12 i 18 godina jednostavno prođu kroz taj period svog života i jako malo njih zapravo se odlučuje kasnije za tu tranziciju na drugi spol. Kao suverenisti branit ćemo ovaj stav u Hrvatskom saboru koliko god budemo mogli i ukazivati na sve nelogičnosti ove jedne iskrivljene ideologije. Ne, ja nisam rekao da su transrodne osobe opasne za društvo i obitelj, nego da ta rodna ideologija je opasna za hrvatsko društvo kao tako. Zato što ona u svom temelju zapravo želi rastakati one osnove oko kojeg je hrvatsko društvo i cijeli zapadni svijet napravljen, a to je temelj obitelj i zajednica u kojoj živimo. Kao i tradicije i vrijednosti koje su proizašle iz te zajednice, odnosno iz tih obiteljskih krugova. U čemu bi ova sjednica trebala zaštititi djecu? Pa prije svega argumentacijom. Mi nismo vidjeli to od ljevice, ljevica se nije pokazala danas, došli su tu, prvi su počeli politizirati temu i napustili su sjednicu. To nije način diskursa, to nije način jedne demokratske rasprave, jer oni očito ne žele čuti drugačije mišljenje, nego žele čuti isključivo svoje. A što bi se trebalo argumentirati točno? Koji je vaš problem u tome da neki mladi ljudi koji su ispod 18 pa ih se smatra djecom, smatraju da osjećaju se da su drugog spola od onog što možda biološki im je određeno. Ja. Koji je problem vaš u vezi toga? Znači, prvi i osnovni problem je da je meni neshvatljivo, na primjer, da djeca, adolescenti, maloljetnici, na primjer, ne mogu ići na izbore, ne mogu glasati. Ali oni mogu odlučivati jesu li muško ili žensko. Odnosno, žele li operaciju, žele li osakatiti svoje tijelo, žele li koristiti hormonske blokatore koji se koriste kao kemijski kastratori za silovatelje i seksualne nasilnike u Americi. Te iste blokatore se želi davati djeci kao nekakvo medicinsko rješenje za njihov problem. Da bi politika trebala ograničiti to kako se oni osjećaju i što rade sa svojim tijelom? Gledajte, znači maloljetnici i djeca nemaju kognitivne sposobnosti uopće raspravljati o osnovnim stvarima, a kamoli o tome da li su oni muško, žensko ili kako će se osjećati. Kao što sam rekao, postoje jasne analize iz Amerike koje dolaze i koje su nedavno napravljene, ako se ne varam, u 12. mjesecu prošle godine od Heritage Instituta, koje su pokazale da jednostavno nakon 18. godine ljudi koji su imali rodnu disforiju, odnosno smatrali su da možda pripadaju drugom spolu, su u kasnim dobama svog života shvatili da jednostavno je to bio period njihovog života gdje su oni bili krivo shvaćeni. Ako mi počnemo dopuštati svoje djece u jedne takve, ja bih rekao, izobličene sustave u kojima se njima dopušta promjena spola, odnosno gdje roditelji, ja bih rekao, njeguju tu jedan taj poremećaj kod te djece, onda to postaje problem cijelog čitavog društva, a i same te djece koje kasnije odrastaju i koje shvaćaju da su napravila pogrešku. Ali što kaže, to nije poremećaj. Jako puno ljudi iz psihijatrije i medicinske znanosti kažu da to nije nikakav poremećaj i da to spada u sferu osobnog odlučivanja pojedinca. Zbog čega politika se treba baviti? Svjetska zdravstvena organizacija je to maknula iz kategorizacije, odnosno unutar svog kataloga kao poremećaj, no sada vidimo, evo imamo primjer u Ujedinjenom Kraljevstvu koja je jedinu svoju kliniku za maloljetnike i adolescente zatvorila
odnosno zatvara upravo u ovim trenucima i to nije slučajno. Nije slučajno jer se vidjelo da se napravila velika šteta određenom broju djece. Gdje tri četvrtine te djece koja smatraju da su suprotnog spola, odnosno roda, kako se danas to voli zvati, su kasnije shvatili da zapravo je to bio samo jedan period života koji su morali proći kroz pubertet, jer u pubertetu drastično pada ta jedna, ja bih rekao, zabluda da su oni suprotnog spola. Naravno da postoje oni koji uistinu se osjećaju kao muško i žensko, no tim ljudima treba omogućiti da prođu kroz taj period i da kasnije shvate što žele ili što ne žele. Jer naučite tri četvrtine djece da mi sada idemo forsirati nekakvu rodnu ideologiju, mislim da to čak i da ako jedno dijete pogriješi da je to veliki problem, a imate niz primjera sada u Americi koji se pojavljuju, koji su takozvani detransitioners, koji su sada shvatili zapravo da su napravili veliku grešku i to pod indoktrinacijom same svojih roditelja koji su zapravo na neki način gurali u tu provaliju u kojoj se danas nalazi. Pa nije mi uzbunjujuće, no gledajte, u politici je uvijek problem, ovo se ne radi u sprintu, ovo nije kratkoročno. Ovo su dugoročni problemi i ako mi ne raspravljamo o onima problema koje smatramo za naše društvo, oni će korak po korak doći do onoga gdje mi, do point of no return, znači ne možemo se vratiti više od te jedne točke. Koji bi po vama bio taj point of no return, ako je sadašnja broj 40? Gledajte, 100, 200, ja ne kažem da on u ovom trenutku... Ja ne kažem da je on u ovom trenutku postojeći, da je to ogroman problem za hrvatsko društvo kao tako sada, ali ima potencijal... Kad će zaista to biti? Što će biti taj trenutak koji ste rekli? Sad, sad očekujete od mene da vam kažem da imam kristalnu kuglu i da ću odgovoriti što će biti. Ne, ali znamo koliko ljudi živi u Hrvatskoj, koji znamo kakva je struktura populacije, dakle, u nekoj broji se najmoj reći ukupno 3 milijuna, ako sada je dijaspora Hrvata iz Bosne i Hercegovine. S obzirom na politike HDZ-a i vladajućih, to bi moglo postati vrlo brzo problem, pošto nas je sve manje. 5.000, 20.000, krug, bar krug. Ne bi vam znao govoriti. Vi mislite da je ovo? Mogu još samo jedno to pitanje. Jel mislite da je ovo mudro oporbeno djelo? Sad ste spomenuli HDZ i njihove politike. Vama su ljudi iz SDP-a i Možemo partneri s kojima biste trebali pokušati ući HDZ. Je li ovo mudro oporbeno? Hrvatski suverenisti sa HDZ, sa HDZ-om, ni sa SDP-om, ni s Možemom, trenutno ne surađuju na nijednoj razini. Mi se možemo složiti oko nekih tema koje shvaćamo da su bitne, kao što je to korupcija, kao što je to kriminal, kao što je to djelovanje vlade u Republici Hrvatskoj, ali nemamo mi o čemu raspraviti oko ovakvih ideoloških tema i to se danas pokazalo na ovoj sjednici. Ne možemo mi biti ujedinjena oporba kada oni su upravo ti koji su danas napadali, koji su i protestno izašli van, nisu htjeli argumentirati svoje stavove i nisu htjeli da raspravljati o ovoj temi. Zašto mislite da su gospodin Stefan Vukčić i gospođa Željka Markić stručni za temu transrodne djece? Herman Vukčić je, kako se ja znam, psiholog. On je psihijatar. Psihijatar, pardon. A čime se bavio u karijeri gospodin Vukčić? Pa prije svega znam da se bavio braniteljskom populacijom. Kako se ne bavio transrodnom djecom, što vi znate? Koliko ja znam, ne, ali to... A zašto vam znao? Zato što je doktor, psihijatar. Ima puno psihijatra. I Bože Petrović. Gdje, i on je unutra. Možete ga slobodno biti. Ja ga nisam niste zvao, niti je došao ovdje na moj poziv. I ima na Ketrović. Dobro, svaka čast. Očito postoji u znanstvenoj zajednici isto tako razlike po ovom pitanju. A onda su mogli ostati, gospođa Kekin je, niko joj nije branio da ostane ovdje da raspravlja i argumentira svoje stavove. A zašto nije to napravilo, to morate nju pitati. Jer njoj je bio cilj napraviti cirkus, izaći van sa odbora, doći ovdje, povući, naravno, pretpostavljam da su najavili da će biti održana izjava za medije, povukla sve vas zajedno s nama dok se raspravlja unutra o jednoj temi koja itekako ima bitne stavke. Ali ako biste vi imali problema sa pubrezima, hoćete li ići sa pubrezima? Dobro. Hoćete li ići internistu koji se bavi jetrom, ili onim koji se bavi pubrezima? Ne, u redu, ali ne... Mi ovdje... Zvijete zašto vas pitan, gospodin Vukčić je psihijatra, ali se nikad u životu nije bavio stručno ovom temom. Nema nijedan znanstveni rad objavljen ovom temom.
Gledajte, raspravljati na takav način je to isto kao da mene pitate da li ja mogu raspravljati je li ovo kamera ispred mene ili nije, kad znam da je kamera. Znači, ljudi koji su unutar te struke očito imaju dovoljno znanja da mogu raspravljati o tome. Pa ne, mislim, je li se gospođa Kekin bavila sa transrodnim osobama u svojoj profesionalnoj karijeri? Pa nije. Ok, i ona je izašla van demonstrativno sa odbora kako ne bi diskutirala dalje probleme. Da ste vi žensko. Može li vas itko i bilo kakva ideologija u to uvjeriti? Oprostite, kako se zove? Nije bitno. Molim vas, sorry. Znači, mi ne govorimo o meni, ne govorimo o odraslom čovjeku, govorimo o djeci koja su itekako podložna manipulacija. 16 godina samo da ste žensko. Neka ideologija... Mene nije, ali jel smo svi isti? Jesmo li svi isti? Prilično... Ne, vi banalizirate stvari zašto uzimate mene kao primjer u odnosu na sve ostale. Maloljetnike, adolescente. Mislite da su ti ljudi koji kažu da su transrodni? Jel vi smatrate da svaka osoba sa 16 godina ima potencijal biti doktor? Ženska osoba sa 16 godina može roditi dijete. Ne, da li može biti doktor? Može se osjećati sama. Ne, ja vas pitam, banalizirate stvari i dajete plastične argumente koje nigdje ne vode. Znači, ja vam govorim da postoji, valjda vam je jasno da postoji cijeli spektar ljudi na koji način neko utječe na nekoga i na drugi ljudi. Mi imamo primjer, ja imam dijete od 5 godina, vjerujte mi, jako puno mogu ja utjecati na to dijete. Kao otac, jako puno mogu utjecati, ja se nadam da hoću i ja smatram da ću ispravno utjecati na njega. No postoje djeca koja su jednostavno, oni su kao spužve. I sve što im dajete kao input, on će to shvaćati tako. I ne treba djecu buniti od 5-4 godine kao što to rade sa pilot projektima u Prečkom, u vrtićima, odnosno što pokušavaju napraviti Možemo u Zagrebu, u kojem pokušavaju nametiti nešto što nije prirodno i dodatno zbunjivati djecu. Moje dijete od 5 godina itekako je podložno manipulaciji i indoktrinaciji po svakom smislu.